Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o krugu boja. Već smo nekoliko puta razgovarali o tome i ovaj put na početku kratko ponavljanje. U srednjem dijelu kruga nalaze se tri osnovne boje: žuta, crvena i plava. Njihovim miješanjem nastaju sve druge boje u krugu boja. Miješanjem dvije osnovne boje nastaje sekundarna, odnosno izvedena boja. Miješanjem crvene i plave nastaje ljubičasta, miješanjem žute i crvene nastaje narančasta, miješanjem plave i žute nastaje zelena. Osim primarnih i sekundarnih, u krugu boja su i tercijarne boje. Nalaze se na vanjskom dijelu kruga. Ima ih 6 i nastaju kao spoj jedne primarne i jedne sekundarne boje. Idemo na praktični dio. Današnju vježbu možemo izvesti temperama ili akrilnim bojicama. Potrebne su nam tri osnovne boje, žuta, plava i crvena. Ne koristimo druge boje, niti bijelu i crnu, koje u likovnom smatramo ne bojama. Naslikat ćemo apstraktnu kompoziciju inspiriranu krugom boja. Sliku započinjem čistim osnovnim bojama. Krećem s nekoliko poteza žute, nakon čega idem dalje s crvenom i plavom. Na početku obavezno koristite više kistova, svaki kist za jednu boju, da bi izbjegli prijevremeno miješanje boja na samom papiru. Vidimo tri osnovne boje, njih ću malo raširiti i primjećujemo da iz primarnih, odnosno osnovnih boja, prelazimo u sekundarne, izvedene boje. Plava i žuta miješanjem prelaze u zelenu. Žuta i crvena prelaze u narančastu i miješanjem plave i crvene nastaje ljubičasta. Kako se slika bude razvijala i boje miješale, nastajat će i tercijarne boje, kao na primjer žuto-zelena, ljubičasto-crvena. Cilj vježbe je miješanjem tri osnovne boje stvoriti tri izvedene boje i čim više tercijarnih boja, te kroz rad zapamtiti kombinacije miješanja boja. Ovo je samo prijedlog kako bi rad mogao izgledati. Možete prvo skicirati olovkom, razdijeliti format papira na manje plohe, odnosno polja, i popunjavati ih primarnim, sekundarnim i tercijarnim bojama. Učinilo mi se zanimljivije krenuti bez skice i kroz poteze kista malo po malo miješati razne boje. U ovoj vježbi ne koristimo crnu ili bijelu. Međutim, odlučio sam malo povećati plohu čiste žute, što znači da bi morao preslikati dio plavo-zelene. Žuti pigment, odnosno žuta boja, je svjetlija i više rijetka u odnosu na druge boje. Kad bi ovaj dio preslikao žutom, još uvijek bi kroz žutu primjećivali i donji sloj zeleno-plave. Zato ću taj dio prvo preslikati bijelom, koja je gusta i pokrivna. Ona će poslužiti kao podloga za žutu. Dok se bijela suši, slikam druge dijelove slike. Ne možemo na slici imati puno debelih slojeva boje složenih jedan na drugi. Uvijek sačekajte da se jedan sloj boje osuši prije nego što ga prekrijete drugim slojem. I još jedno pravilo je, deblji sloj boje može pokriti tanji sloj, ali izbjegavajte nanositi tanke slojeve boje preko debelih. Takve greške dovode do pucanja boje i čak do otpadanja boje sa slike. Poigrajte se bojama, potezima i kad ste zadovoljni, stanite. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!